Tečaj iscjeljenja, lekcija 1. Naučimo na pamet uvodni redak. Psalam 103.3. On ti oprašta sve grijehe tvoje, on iscjeljuje sve tvoje bolesti. Primanje Duha Svetoga i Isusovo iscjeljenje. Kako primiti Duha Svetoga? Dovoljno je zatražiti i poslušati. Čitamo Luka 11.9-10. I ja vama kažem, ištite i dat će vam se, tražite i naći ćete, kucajte i otvorit će vam se, jer svatko tko ište prima i onaj ko traži nalazi, i onomu tko kuca otvorit će se. Redak 13. Ako dakle vi, premda ste zli, znate dobre darove davati svojoj djeci, koliko li će više vaš Otac nebeski dati Duha Svetoga onima koji ga ištu? Duha Svetoga možeš primiti bilo gdje, polaganjem ruku ili sam, ako je tvoje srce iskreno prema Isusu. Ne treba za to neka posebna crkva, neki određeni pastor pun darova, ne treba netko ordiniran od ljudi. Pred Gospodinom se računa samo pomazanje Duha Svetoga i njegovi darovi. Pisano je, čitamo iz 1. Korinčanima 12.4-6. Raznovrsni su darovi, ali isti duh. I raznovrsne su službe, ali isti Gospodin. Raznovrsna su i djela, ali je isti Bog koji čini sve u svima. Ivan 14.21. Onaj tko ima moje zapovjedi i čuva ih, on je taj koji me ljubi. A tko ljubi mene, njega će ljubiti moj Otac. I ja ću ga ljubiti i sebe mu očitovati. Duh Sveti se očituje ako držimo njegove zapovjedi. Čitamo Ivan 14.23. Odgovori mu Isus i reče, ako me tko ljubi, držat će moje riječi i Otac moj će ljubiti njega i doći ćemo k njemu i kod njega se nastaniti. Isus ovdje koristi množinu jer se ovo što govori odnosi na trojstvo. Stoga doći ćemo k njemu i kod njega se nastaniti uključuje Oca, Sina i Duha Svetoga. Jasno razumijemo da je jedini uvjet za primanje Duha Svetoga da držimo njegovu riječ. A to nije teško jer je dovoljno činiti ono što možemo radi evangelizacije izgubljenih. Upamti da Isus nikada neće tražiti da učiniš nešto iznad svojih sposobnosti, ali moraš učiniti sve što možeš jer piše u Ivanu 14.24. Onaj tko mene ne ljubi, riječi moje ne drži, a riječ koju slušate nije moja, nego od Oca koji me poslao. Dakle, ako ne držiš riječ, ne ljubiš Isusa i uzalud ti je sjedjeti u crkvi kako bi postao svet, jer nećeš postati svet nego farizej. Zapravo, takvi su ostajali u sinagogama da bi se posvetili, a Isus je naprotiv odlazio na ceste i tražio prostitutke, grešnike i sve one koji su bili usmjereni prema paklu. Čitamo dijela 5.32. I mi smo svjedoci za to, kao i Duh Sveti, kojega je Bog dao onima koji mu se pokoravaju. Moramo se pokoriti da primimo Duha Svetoga. Duh Sveti nije naš rob ili duh iz svjetiljke, on je Bog. Ako mu se ne pokoravamo, pomazanje se odmiče od nas, kao što je to bilo s kraljem Šaulom. Čitamo 1. Samuelova 16.14. Ali duh je Gospodinov napustio Šaula, pa njega stade mučiti jedan zao duh od Gospodina. Što trebamo osjetiti da bismo bili sigurni da smo primili Duha Svetoga? Dokaz je to da u našem životu imamo plodove Duha Svetoga. Neki misle da je potrebno vidjeti velika čuda ili imati posebna iskustva, ali možete biti sigurni da ste primili Duha Svetoga kad u vašem životu postoji neki plod od onih spomenutih u poslanici Galačanima. Čitamo Galačanima 5.22 i 23. A plod duha je ljubav, radost, mir, strpljivost, blagost, dobrota, vjera, krotkost, suzdržljivost, protiv tih nema zakona.
U mnogim crkvama se propovjeda da krštenje Duhom Svetim mora biti popraćeno govorom u jezicima, jer je tako bilo s učenicima. Ali oni su i čuda činili. Pa što bismo trebali zaključiti? Ako ne činimo čuda, nemamo li onda Duha Svetoga? Čitamo 1. Korinčanima 12:8-11. Jer jednome se po duhu daje riječ mudrosti, drugome riječ spoznaje po istome duhu, drugome vjera po istome duhu, drugome darovi ozdravljivanja po istome duhu, drugome činjenje čudesa, drugome prorokovanje, drugome razlikovanje duhova, drugome različite vrste jezika, drugome tumačenje jezika, ali sve to čini jedan te isti duh, dijeleći svakomu napose kako on hoće. Duh Sveti svakome na poseban način dijeli svoje darove, što znači da potencijalno imaš sve darove duha, ne samo jezike, već i moć da činiš čudesa i ozdravljenja, a vježbanjem, to jest primjenom, ih možeš razviti. Jezici su vrlo važan dar koji se mora tražiti, a ne dokaz krštenja Duhom Svetim. Upravo zbog toga ga mnogi kršćani već imaju, jer tko ima Duha Svetoga donosi plodove duha u svoj život. Galačanima 5:22 i može vježbati i razvijati svoje darove, 1. Korinčanima 12:8-11. Najvažniji darovi su dar vjere, mudrosti i razlikovanja duhova. To ne znači da molitva u jezicima nije vrlo važna, jer preko nje se povezuješ s Gospodinom na intimniji način i možeš primiti mnoge objave. U drugim crkvama se propovijeda da se Duh Sveti prima samo nakon krštenja u vodi, ali ni ove doktrine nisu u skladu s pismom. Čitamo Djela 18:24-25. Tada je u Efes stigao neki židov imenom Apolon, rodom Aleksandrijac, čovjek rječit i silan u pismima. Bijaše on upućen u put Gospodinov, a kako je bio gorljiv u duhu, govorio je i naučavao pomno o Gospodinu, premda je znao samo za Ivanovo krštenje. I počeo on smjelo govoriti u sinagogi. Kada ga čuše Akvila i Priska, uzeše ga oni k sebi, te mu točnije izložiše put Božji. Iako Apolon nije dobro poznavao doktrinu, započeo je evangelizirati jer je bio gorljiv u duhu. Stoga ga je Gospodin blagoslovio time što je susreo dvoje Božjih radnika, Prisku i Akvilu, koji su mu pomogli da uzraste na putu Gospodnjem. Iz ovog možemo izvući važnu pouku. Započnimo raditi ono što možemo i vidjet ćemo da će Duh Sveti doći, kako je zapisano u Ivanu 14:23-24. U vodu ulaziš kao suhi grešnik, a izlaziš kao mokri. Voda ti danas ne daje ništa. Ona je svjedočanstvo o pokajanju, a ono što je važno, to je krštenje Duhom Svetim. Molitva za primanje Duha Svetoga. Čitamo Matej 6:6. No ti, kada moliš, uđi u svoju sobu i zatvorivši vrata, moli se svome ocu koji je u tajnosti. I otac će ti tvoj, koji vidi u tajnosti, javno uzvratiti. Prihnimo koljena i zamolimo Duha Svetoga. Isuse, uđi u moje srce i daj mi svoje spasenje. Hvala što si za mene umro na križu, što si prolio svoju krv i izbavio me od pakla. Hvala što si umro umjesto mene. Sada te molim da me ispuniš svojim svetim duhom u ime Isusa Krista. Ne želim da me ikakav đavolski duh muči, uznemirava, da mi nameće bolesti. Želim samo Duha Svetog u sebi. Ne želim duha koji nije tvoj sveti duh. Ovog časa otvaram svoje srce i primam tebe, Isuse. Daj mi svog svetog duha. Krsti me i odvoji od đavolskih laži i laži lažnih proroka. Želim samo Isusa, Bibliju, Evanđelje i Duha Svetoga. Hvala ti, Isuse. Pomozi mi da navješćujem Evanđelje, obznanjujem tvoje ime i dajem tvoje spasenje. Pomozi mi čitati tvoju riječ, razumjeti je i biti svjedok tvoga kraljevstva. Hvala ti, Isuse, kamo god krenem, neću te se sramiti i tebe ću objavljivati. U ime Isusa Krista. Amen. Danas je moguće primiti iscjeljenje.
Ima lažnih proroka koji izlječenje stavljaju u apostolsko vrijeme, ali pisano je. Čitamo Hebrejima 13.8. Isus Krist isti je jučer i danas i zauvijek. Iscjeljenje je dakle za danas i za nas, jer se Isus ne mijenja i njegova ljubav za nas je uvijek jednaka. Kako se prima iscjeljenje? Dovoljno je zatražiti i poslušati. Ovo je Dorino svjedočanstvo o izlječenju. Pred nekoliko godina imala sam herniju diska na tri kralješka. Liječnici su mi rekli da ću malo pomalo izgubiti upotrebu nogu. Počela sam s fizioterapijom, ali stvari su se samo pogoršavale. Nosila sam veliki kožnati pojas koji mi je podupirao kralježnicu. Mogla sam stajati najviše pola sata dnevno i imala vrlo jake bolove u nogama. Molila sam Boga da mi da vjeru u izlječenje i vjerovala u njegovu ljubav prema meni, ali ova bolest trajala je 7 godina. Zatim je jednog dana Gospodin rekao da krenem na evangelizacijsko putovanje. Idi vjerom i ozdravit ću te. Bilo je to putovanje koje zbog svog zdravstvenog stanja ne bih izdržala, ali krenula sam. Kad sam stigla na odredište, tjedan dana se apsolutno ništa nije dogodilo i svi su govorili, slava Bogu, Dora, na odmoru si. Ali jednog jutra probudila sam se i prvi put nakon toliko godina bez bolova u nogama. Digla sam se i otrčala braće iz misije vičući od radosti i javljajući im da me Isus izliječio. Odbacila sam svoj pojas i od tada hodam. Slava Bogu! Svjedočanstvo o izlječenju Lene. Prva žena za koju smo tražili izlječenje je Lena. Tada je to bila gospođa od 75 godina, bolesna na srce i jedva je hodala. Isus ju je iscijelio i dao joj novo srce. Još i danas, nakon 11 godina, dok se njena djeca dalje svađaju oko nasljedstva, ona je sretna i dobrog zdravlja. Svjedočanstvo o izlječenju u jednoj baptističkoj crkvi. Dok smo bili u istočnoj Europi, propovijedali smo u jednoj crkvi i htjeli moliti za izlječenje. Ali pastor to nije želio jer su oni bili baptisti. Međutim, prisutni ljudi htjeli su biti izliječeni, pa smo, dok je pastor još okljevo, počeli moliti i polagati ruke. Bila je tamo jedna žena ukočena vrata uslijed nekih povreda i prijeloma. Molili smo i za nju i odmah je počela okretati vratom, što je sve iznenadilo kada su vidjeli da Gospodin čini čuda pred njihovim očima. Ponekad mislimo da su bolesti posljedica naših grijeha ili kazna koju zaslužujemo, te stoga nemamo vjere za iscjeljenje. Riječ je ona kojoj se moramo okrenuti, jer u njoj nalazimo potrebnu vjeru. Iscjeljenje je uvijek Božja volja, ali đavo nas je uvjerio da ga ne zaslužujemo jer smo grešnici. Međutim, iscjeljenje je besplatno i daje nam se na temelju milosti, a ne na temelju naših djela. Isto kao i spasenje. Ne trebamo zaslužiti iscjeljenje. Pogledajmo primjer desetorice gubavaca iz Evanđelja po Luki. Čitamo Luka 17.11-19. A kada je putovao u Jeruzalem, prolazio je između Samarije i Galileje. Dok je ulazio u neko selo, susretoše ga desetorica gubavaca koji stajahu podalje. I digoše oni glas i rekoše, Isuse, učitelju, smiluj nam se. Kada ih je on ugledao, reče im, idite se pokazati svećenicima. I dok su išli, očistiše se. A jedan od njih se, vidjevši da je ozdravio, vrati natrag, slaveći na sav glas Boga. I baci se ničice k njegovim nogama, zahvaljujući mu. A taj bijaše Samarijanac. I odgovori Isus, rekavši, nisu li se očistila desetorica? Pa gdje su ona devetorica? Nije se našao ni jedan koji bi se vratio i dao slavu Bogu osim ovoga tuđinca. I reče mu, ustani, idi, vjera te tvoja spasila. Isus je sve ozdravio, ali samo se jedan vratio zahvaliti te i primio i spasenje. Ali su i ostali nezahvalnici svejedno bili iscijeljeni. I još jedan primjer je žena s izljevom krvi.
čitamo Luka 8:43-48. A neka žena koja je već 12 godina bolovala od izljeva krvi, koja je sve svoje imanje potrošila na liječnike, a nijedan je nije mogao izliječiti, priđe mu odostraga, dotakne rub njegove halje i odmah joj se zaustavi krvarenje. I reče Isus, tko me dotaknuo? Kada su svi zanijekali, Petar i oni koji bijahu s njime rekoše, učitelju, mnoštvo te gura i pritiska, ti kažeš, ko me dotaknuo? No Isus reče, netko me dotaknuo, jer vidim da je sila izišla iz mene. Vidjevši da je otkrivena, žena sva dršćući pristupite mu reče, pavši predanj. Vidjevši da je otkrivena, žena sva dršćući pristupite mu, pavši predanj, pred svim narodom ispriča zbog čega ga je dotakla i kako istoga trenutka bješe ozdravljena. I reče joj on, ohrabri se kćeri, vjera te tvoja spasila, idi u miru. Obratite pažnju jer ovo je vrlo važna pouka. Sin čovječi u Marinu tijelu je ograničen i stoga u ovom slučaju Isus nije znao da nekog iscjeljuje. Nije Isus odlučio ozdraviti ženu, već je ona odlučila primiti izlječenje po vjeri. Ako dakle nismo ozdravili, to je jedino stoga jer mislimo da to ne zaslužujemo. Ako dozvolimo đavlu da nas uvjeri kako ne zaslužujemo ozdravljenje jer smo grešni, tada ga ne zaslužujemo jer je to naša vjera. Naprotiv, vjera ove žene bila je, ako samo dotaknem rub njegove halje, ozdravit ću, i ozdravila je. Bog nas ne liječi danas, izliječio nas je s križa pred 2000 godina. Čitamo 1. Petrova 2.24. On koji je sam u svome tijelu grijehe naše nosio na drvetu, da mi, umrijevši grijesima, živimo pravednosti. On čijim modricama bijaste izliječeni. Bijaste izliječeni je glagol u prošlom vremenu, jer su svi oni koji imaju vjere bili izliječeni onda kad je Isus umro. Zapravo je vjera u krv prolivenu na križu ono što nas liječi. Moramo se usredotočiti na ovo. Prije nego smo rođeni, prije nego smo se razboljeli, Bog nas je ljubio i poslao je svoje izlječenje s križa. Uzaludno moliš, Bože, iscijeli me, jer Bog ti kaže, već sam te iscijelio. Bože, oprosti moje grijehe, već su ti oprošteni u trenutku kada si primio Isusa. Bože, gdje si? Tu sam, u tvom srcu. Bože, pomozi mi, već sam ti pomogao pred 2000 godina. Isus nas je već iscijelio s križa, a mi smo oni koji ne primamo iscijeljenje jer nam đavo govori jedno, lažni proroci drugo, oni pastori koji samo skupljaju novce kažu opet nešto drugo. Božja riječ pak kaže da je iscijeljenje potpuno po vjeri i da je Isus već izvršio svoj dio pred 2000 godina i sada mi, da bi primili iscijeljenje, moramo izvršiti svoj dio, vjerovati. Ne trebaš ništa činiti, ne trebaš biti katolik ili evangelik, ni pravedan, ni grešnik, možeš biti gubavac, kao ona nezahvalna devetorica, ali ono što moraš, to je vjerovati da te Isus iscijelio. Grčka riječ sozo prevodi se kao spasenje i kao ozdravljenje, a to znači da ozdravljenje kao i spasenje primamo po milosti i po vjeri. Religija propovjeda svetost, jer onda moraš odlaziti u njene crkve da tu svetost zaslužiš, ali to nije u skladu s pismom. Možeš doći k Isusu bilo gdje, pa i u crkvi. Zapamti, mi smo crkva kamo god pošli, jer pisano je gdje su dvoje ili troje okupljeni u moje ime, tamo sam ja među njima. Matej 18.20. Čitamo Matej 10.1. Dozvavši sve k sebi dvanaestoricu svojih učenika, dade im vlast nad nečistim duhovima da ih izgone i da liječe svaku vrst bolesti i svaku vrst nemoći. Poneki lažni prorok reći će da se ovaj redak ne može primijeniti na nas jer govori samo o dvanaestorici učenika, ali Isus kaže, ne molim samo za ove,
nego i za one koji će po njihovoj riječi vjerovati u mene. Ivan 17.20. Svi smo mi posredstvom Duha Svetoga primili vlast da izgonimo zle duhove i istjerujemo. Isti Duh Božji koji je ozdravio kroz učenike danas je u nama. Čitamo Luka 10.17 do 19. I vratiše se 70-orica s radošću, rekavši: Gospodine, čak nam se i zlodusi pokoravaju Tvoje ime. I reče im on: Gledao sam Sotonu gdje kao munja pada s neba. Evo, dajem vam vlast da gazite po zmijama i štipavcima i nad svom silom neprijateljevom i ništa vam uopće neće nauditi. Imamo vlast gaziti po zmijama, štipavcima i nad svom silom neprijateljevom i ništa nam neće nauditi. Treba nam samo zrnce vjere. Možemo primiti iscjeljenje, činiti čuda i ozdravljati ljude bez ikakvog posrednika između nas i vlasti koju nam je dao Isus. Čitamo Jakovljeva 5, 14-16. Boluje li tko među vama? Neka pozove starješine crkve i neka se oni mole nad njim, mažući ga uljem u Gospodinovo ime. I spasit će molitva vjere bolesnika i podići će ga Gospodin. I ako je počinio grijehe, bit će mu oprošteni. Ispovjedajte jedan drugome svoje pogreške i molite se jedan za drugoga da ozdravite. Mnogo postiže žarka molitva pravednikova. Crkva nije nikakva zgrada, jer Svevišnji ne prebiva u rukotvorenim hramovima. Dijela 7.48. Crkva smo dakle mi, gdje god se sastajali. Matej 18.20. Ako smo dakle mi crkva, starješine su oni među nama koji su prije nas postali kršćani. Isus je ozdravljao riječju. Polaganje ruku nije nužno. Čitamo Matej 8.16. A kada je došla večer, dovedoše mu mnoge opsjednute zlodusima i izagna on duhove svojom riječju i ozdravi sve one koji bijahu bolesni. Čitamo Psalam 107.20. On riječ svoju posla i ozdravi ih i izbavi ih od njihovih pogibli. Mi nismo Božji prosjaci, već njegovi vojnici i možemo zapovjedati đavlu da ode jer ga je Isus postavio pod naše noge. Naložimo đavlu da odstupi u ime Isusa Krista. Braćo, nastojmo ne polagati svu svoju vjeru u liječnike i pokušajmo se uvježbati za život u vrijeme žiga zvijeri, kada nećemo moći ni prodavati ni kupovati. Sada moramo prakticirati, vježbati i rasti u vjeri za iscjeljenje, čak i kad se radi o najmanjoj glavobolji. Objašnjenje 1 slijedi na kraju teksta. Pokušajmo. A lijekova se sjetimo samo u slučaju kad uistinu ne uspijevamo imati vjere. U našoj zajednici Gospodin čini mnoga čuda. Vidimo ih i kod djece kad ih bole zubi. Jednog dana Paul je došao plaćući zbog zubobolje. Molili smo, položili ruke i Isus ga je besplatno izliječio na naše oči i bez odlaska zubaru. Svjedočanstvo brata Giuseppea o izliječenju. Jednom sam istovremeno imao absces na 3 zuba. Borio sam se protiv te boli, no situacija se pogoršavala. Nastavio sam se boriti i nakon 3 dana sam ozdravio. Prije nego što smo započeli prakticirati izlječenja, posjećivao sam zubara u prosjeku 5 puta godišnje. Sad ima već nekoliko godina što ga nisam posjetio. Tijekom vremena doživio sam mnoge napade, ali svaki put se borim i Gospodin me iscjeljuje. Moj dodir nije magičan i neće svaka osoba na koju položim ruke ozdraviti. Pa ni ja sam ne ozdravim uvijek, ali s malo vjere u većini slučajeva dogodi se čudo. Pripremite se na iscjeljenje držeći um i srce na postu od okljevanja i sumnji.
Održavajte snažan duh protiv đavla i srce otvoreno i nježno prema Isusu, jer on je isti jučer, danas i zauvijek. A njegova su čuda ovdje i sada. Ne možemo se suočiti s bolestima pouzdajući se u svoju vjeru, već pouzdajući se u Isusa Krista. Čitamo Galačanima 2.20. S Kristom sam razapet, živim, ali ne više ja, nego Krist živi u meni. A to što sada živim u tijelu, živim vjerom Sina Božjega, koji me ljubio i predao sebe samoga za mene. U drugim prijevodima piše vjerom u Sina Božjega, te se nekako čini da između ova dva izraza nema velike razlike. Ipak razlika u značenju je radikalna, jer svoj život ne živimo na temelju svoje vjere u Krista, već kroz Kristovu vjeru. Đavo se zapravo ne boji naše vjere, već one Isusove. Ako pokušavamo postići ozdravljenje polaganjem ruku i izgovaranjem riječi i pritom se naprežemo imati vjeru, rezultati će biti neznatni. Ali ako se povežemo s Isusovom vjerom, koja nam je dana kao zalog Božjeg kraljevstva onda kad smo primili Duha Svetoga, ostvarit ćemo pobjedu nad bolešću. Nemoj cijediti iz sebe svoju malu vjeru da postigneš ozdravljenje, jer to neće biti dovoljno. Koncentriraj se, vjeruj i poveži s vjerom Isusa Krista, jer to je vjera koja ozdravlja. Možda se neće svi složiti s nama, ali mi vjerujemo da u pozadini svih bolesti, osim onih koje uzrokuju nezgode izazvane našom ludošću i glupošću, stoje demoni. Tako, na primjer, Alzheimer, mišićna distrofija i svaka vrsta genetskih nasljednih bolesti itd. Molitva za izlječenje. Zatvori oči i misli na Isusa i njegovu krv koja te iscjeljuje dok se spušta s križa. U ime Isusa Krista stojim protiv tebe, đavle, i nalažem vama, demoni i bolesti, da odstupite od mene. Odlazi od mene ovog časa. Zapovjedam to po snazi Božjoj, po Isusovoj žrtvi na Golgoti, ne po svojoj pravednosti, ne po svojoj svetosti, ne po svojim djelima, već po žrtvi i vjeri Isusovoj. Odlazite, bolesti, zapovjedam vam da se vratite odakle ste došle i u ime Isusa Krista zapovjedam ozdravljenje i da se ove bolesti više nikad ne vrate. U Isusovo ime zapovjedam savršeno zdravlje u čitavom svom tijelu. Amen. Hvala ti, Isuse, što si me uslišio. Zahvaljujem za vjeru koju si mi dao, tako da se moje ozdravljenje ne temelji na onome što vidim, već na vjeri. Gospodine, molim te za momentalno ozdravljenje u ime Isusa Krista. I zahvaljujem kako za momentalno, tako i za ono progresivno ozdravljenje. Hvala, Isuse, za ozdravljenje. Aleluja.